Pa ovim potezom šalje se poruka da je u ovoj državi samo bitno da ste podobni i da ste u prijateljskim odnosima s Andrejom Plenkovićem. Manje bitno jeste li korumpirani. Umjesto da je već davnih dana smijenjen šef uprave HEP-a, Barbarić, koji je jedan od glavnih krivaca za aferu Plin za cent, koji bespravno gradi vilu na Hvaru, koji vrlo vjerojatno ima i bespravan priključak struje na toj istoj vili, on je i dalje na svojoj funkciji, a ovdje se smijenjuje čovjek koji je korektno radio svoj posao, koji je čak prvi upozorio da postoje određeni viškovi u sustavu i da se prodaje po vrlo niskim cijenama, iako mu to nije bila dužnost, ali kao neka moralna obveza. Ali, očigledno, kao što sam rekao, bitno je biti podoban, bitno je biti u prijateljskim odnosima s Andrejom Plenkovićem, pa makar bio i korumpiran, sve ti oprošteno. I ovo je loša poruka. Ovo je loša poruka, mislim da s ovim Hrvatska još dublje tone u ralje korupcije, a očigledno da je glavni mecena te korupcije onaj koji je na čelu hrvatske vlade, jer evo, kao što ste vidjeli i ovo jučerašnju sramotu za pravnu državu, da vam se niko ne prijavi na natječaj za glavnog ravnatelja USKOK-a, jer nitko ne želi staviti glavu na panj za takve novce, niko ne želi biti stalno izložen prvenstveno političkim pritiscima. Nemoj dirati ovoga, nemoj dirati onoga, i niko ne želi ugrožavati sebe i svoju obitelj. Tako šta se događa u jednom Meksiku, u srednjoameričkim, južnoameričkim državama, da u biti pravosudni sudni sustav i represivna tijela kapituliraju pred organiziranim kriminalom, pred korupcijom, a ne u jednom pravno uređenoj državi Europske unije. Nažalost, Hrvatska je sve samo nepravno uređena država. Što ste vi imenovali kao glavni motiv za ovakvu odluku o smjeni Abramovića? Je li to kazna, osveta, nepovjerenje među četvrtom? Ne, ja mislim da je to upravo, i Abramović gledao sa svojim izjavom dirnuo u osinje gnijezdo, u prijateljske odnose Plenkovića i njegovih jataka, a očigledno se to u ovoj državi ne smije. I na taj način, očigledno je, morate pitati premijera koji je razlog, čovjek je radio svoj posao korektno, koliko je znao i umio, zašto je smijenjen, morate njega pitati. Mi nismo dobili jučer nikakvo objašnjenje, možda će danas premijer nešto reći na tu temu, ali kao što nismo dobili objašnjenje zašto Barbarić dan danas nije smijenjen, nego se čak do te razine banalizirao na aktualnom satu da je to uobičajena pojava, da se pojavaju viškovi plina i se prodaje po toj cijeni, mislim. To vam samo govori da se štite prijatelji, poznanici koji su